I pozdrav svima ekipa i dobrodošli u novi top 5 tjedna. Ovaj tjedan imamo vjerojatno najbolji video do sad sa najboljim playevima, pa krenimo od petog mjesta koje je ovaj tjedan zaslužio FRQ NKO Šprit sa Coltom kao Franco lagani, vidite ovo, dvojicu sa jednim multijem, trećega sa novim multijem, bam, padaju svi free jamovi za njegov tim. Na četvrtom mjestu fantastičan play igrača Mudo Labudovo sa Frankom na sredini mape na Brawl Ballu. Sad ćete vidjeti ovo, jedan ulti u svu trojicu, padaju dvojica, drugi ulti u Franka, pada i Frank. I ovdje Mudo Labudovo uzima loptu, dolazi pred gol i još uspjeva zabit kroz svu trojicu. Na trećem mjestu je igrač pod imenom BLCK Star, triple ulti sa laganom tarom, sad ćete vidjeti svi u sredini, pokoje tamana hilo, ali sve ih je zakačio, Dynamic to ispratio i Dynamic samo dolazi, uzima džemove i kreće lagani countdown za njegov tim. Na drugom mjestu imamo play igrača Dax, fantastičan play sa Rikom, sad ćete vidjeti ovo strpljenje, 15 sekundi ovdje do kraja, Dax ih sve šprica sa ultijem, u međuvremenu je pokupio i loptu i 10 sekundi prije kraja zabija pobjednički pogodak. I na prvom mjestu fantastičan play Zopesa, klač sa Mortisom, protivnički tim će imati 10 džemova, imaju poziciju, čekaju 10. džem koji uzimaju, Zopes dolazi s leđa, uliječe ulta jednom, ulta drugi put, ulta treći put u topić da se nahila, kupi džemove i vidimo se, doviđenja.